Dobro večer. Večeras smo oko broja 115. Tu je negdje broj emisije i tu je negdje broj političke stranke koja je posljednje osnovana u Hrvatskoj. Stranka se zove Hrvatska 21. stoljeća, dakle to je ovo u čemu sada živimo. I osnovana je početkom lipnja ove godine. Možda do izbora dobijemo još poneku, ali ova je za sad, mislim, posljednja. Ne znam je li jučer, prekjučer nešto novo osnovano. Sa mnom u studiju je predsjednica te stranke Nataša Srdoć. Dobro večer. Dobar večer Goran i dobar večer vašim gledateljima. Vi ste i predsjednica Adriatic instituta za javnu politiku. Tako je, nezavisni think tank. 7-8 godina kako djeluje u Hrvatskoj Adriatic institut. Čitao sam povremeno na web portalima neke vaše observacije. Bili su zanimljivi u svakom slučaju. Istupali ste hrabro za neke stvari ranije od mnogih drugih koji su duže na hrvatskoj političkoj sceni. I tako bili ste mi zanimljivi od tih nekih prvih tekstova koje sam pročitao, još iz onih obračuna s bivšim premijerom Sanaderom, kad ste o njemu neuvijeno govorili. I kad je vaš poznanik, kolega, možda i prijatelj Jeffrey Kuhner iz Washington Timesa o tome pisao, jer vidim da često citira vas. Govorite kao da ste strankinja, iako niste. I sad ovo, kako ste pozdravili, vuče na engleski. Da, ne objašnjam ja sve našim gledateljima. Pa recite vi kakve su veze sa inozemstvom i s SAD-om i Britanijom? Da, ja sam rođena u Hrvatskoj i školovala sam se u Hrvatskoj. Završila sam dvogodišnji studij MBA, to je Master of Business Administration, to je magisterij u Bostonu. I nakon toga smo otvorili Adriatic institut, zasnovali zapravo ne stranku, nego nezavisni institut, ekonomski institut. Think tank gdje smo zagovarali tržišne reforme. Tako je. I mi smo pretežno živjeli, ja sam pretežno živjela u Hrvatskoj, s time da kad su se okolnosti zakomplicirale za mene u Hrvatskoj, baš zbog ovih napisa koje ste spomenuli, koji su doticali HDZ, političku korupciju na najvišem nivou države i vlade i Sanadera, ja sam proglašena neprijateljem, državnim neprijateljem, to mi je poručio Pukanić osobno. I na jedno vrijeme smo se započeli smo jednu veliku medijsku kampanju u 2009. godine koja je počela sa BBC-em, završila sa Wall Street Journalom, jedan komentar o Wall Street Journalu koji se zove Korupcija u Hrvatskoj i par tjedana iza toga Sanader je dao ostavku. Radili smo na tome i zapravo kad gledate efektivnost, odnosno učinkovitost djelovanja Adriatic instituta kroz sve ove godine, mi smo vidjeli da je naša najveća učinkovitost bila dok god smo radili izvana. To znači kad smo organizirali događaje u Europskom parlamentu, tada bi ta izvještaj i dijelovi tih izjava izašli u Europskom izvješću o progresu, odnosno o napretku Hrvatske. Briefing smo davali, odnosno upoznavali smo članove Europskog parlamenta kao i članove parlamenta zemalja Europske unije o tome što se stvarno dešava u Hrvatskoj. Kao i zakonodavce u Americi, to znači kongresmene i senatore, kako bi zapravo napravili taj pritisak, neophodan pritisak, da bi se riješili političke korupcije u Hrvatskoj i krenuli normalnim putem. Znači da ljudi budu napokon slobodni, jer još nismo slobodni. Iz perspektive HDZ-a bili ste unutarnji neprijatelj i domaći izdajnik. Koji ste vani otkucavali stanje u Hrvatskoj. To je bilo sasvim dobro dok vi niste počeli pričati vani. Da. To je bilo sve u redu dok se to pričalo u zemlji. I u biti, mi nismo ništa novo rekli gotovo vani, ali činjenica da se počelo govoriti u vanjskim krugovima do kojih je hrvatskoj vladi tada stalo, to je nastao problem. I ako se sjećate kako je to započelo sa jednom produkcijom BBC-evog intervjua, radio intervjua 2009. godine koji smo mi zajedno radili sa BBC-em, tada je Hrvatsko ministarstvo vanjskih poslova i vlada napalo britansku ambasadu, verbalno tada, i vladu, i BBC. Na koji način se moglo, zašto se moglo tako govoriti o Hrvatskoj? Čekajte, se to ona dva novinara što su bila i ovdje u Slavoniji, pa su bili u Vukovaru i ovdje u Osijeku? Da. I sam ja za njih onda govorio tu iz Slavonije, pa sam rekao onu sintagmu da u Italiji država ima mafija, u Hrvatskoj mafija ima državu. To je ta akcija. Da. Pa tu su baš mene našli, pa sam
Pa sam s njima probao i organizirao sam im odlazak u Vukovar, sjećam se. Nisam znao da je to ta akcija, da ste to vi organizirali, prvi put sad čujem to. Da, mi smo organizirali i vlada je tada pokazala kako zapravo postupa sa medijima. Jer taj napad na BBC je bio dokaz tek kako se postupa sa domaćim medijima kada se usude napadati jedne nezavisne medije svijeta. Vrlo ste studiozno to radili, baš sam primijetio. Polako smo govorili na engleskom, moj nije kao vaš, pa sam im morao detaljno objašnjavati što mislim u stvari, ali oni su to sve vrlo pažljivo slušali i nije im bilo teško otputovati ni na neka mjesta kako bi dobili relevantne sugovornike i mogli, oni su snimali video te razgovore. Da, to je bilo poprilično prašeno je podigao taj njihov. U biti, taj BBC intervju navukao u stvari druge medije da počnu više govoriti o Hrvatskoj. Tako da ste vidjeli jednu lavinu izvješća, odnosno napisa, članaka o Hrvatskoj iza tog intervjua. Dobro, kakav je to vaš utjecaj da možete angažirati BBC i doći u Europski parlament i govoriti? To je zapravo utjecaj svakog običnog čovjeka koji osjeća da je slobodan. Biti slobodan, razgovarati, pristupiti bilo kome sa konkretnim problemom i činjenicom. Mora vas se neko preporučiti da možete doći do važnih ljudi? Pa nije. Ne, mislim, svijet ne radi uvijek na osnovu preporuka, nego radi na osnovu stvari i činjenica pojedinih momenata kada, u stvari, puno ljudi želi pomoći, recimo u Hrvatskoj, i svjesni su toga u kakvoj situaciji se hrvatski građani nalazi. Mi smo dobili nezavisnu zemlju, nezavisnu Hrvatsku prije 20 godina, ali mi moramo shvatiti da ljudi još nisu slobodni. Znači, građani još nisu ekonomski slobodni. Dok god nemate ekonomske slobode, oni nisu politički slobodni. I u biti mi moramo osloboditi hrvatske građane. Krajnje vrijeme da to napravimo. I mislim da Hrvati osjećaju taj teret, u stvari neizvjesnosti i u biti kad god su zaposleni ili za državnu kompaniju ili za poduzetnike koji imaju monopol. I u biti nema te klime koja bi im omogućila da recimo ostvare svoje kreativnosti, inovacije koje imaju vještine u Hrvatskoj. Da, zanimljiv mi je ovaj vaš super meki ć. Da, pobjegnik. Da, to znači u stvari da ste odrasli u čakavskom području negdje. Da, okolica Rijeke, Srdoči baš se zove. Pa Srdoči su bili tada selo kad sam ja odrastala. Srdoči baš onako, svi su se u biti ljudi znali. Više manje smo svi rođaci koji su Srdoči. Svi Srdoči dolaze iz Srdoča, Kastavštine, to okolica Rijeke. Tako da, čakavski je. Idemo dalje na ovaj predmet. Ove aktualne stvari, to je puno bitnije, a vrijeme nam curi. Osnovali ste političku stranku. Pokazali ste da imate dosta utjecaja u Europarlamentu, u svjetski jakim medijima izvan Hrvatske. Koliko mislite da imate utjecaja u Hrvatskoj? I koliko ćete uopće preko te političke stranke moći nešto promijeniti u Hrvatskoj? Da. Ovako, bitno je da građani Hrvatske vide naša stranka je zapravo nastavak dosadašnjeg rada Adriatic instituta za javnu politiku. Znači, ja nisam imala nikakvih političkih aspiracija, ja nisam političar. Mi smo se bavili reformama, dovodeći ministre iz Novog Zelanda, iz Čilea, iz Estonije, recimo premijera Estonije smo doveli, ministra financija. Govorite o sebi i suprugu? O sebi, suprugu kao kolegi, jer on je isto tako kolega u Adriatic institutu, i našem timu, jer imamo jedan vrlo impresivan tim uglednih ekonomista i reformatara iz cijelog svijeta, koji danas su s nama i kroz u Adriatic institutu, ali kao i podrška i baza znanja za Hrvatsku 21. stoljeća. Znači, imamo ministre koji su uspješno proveli reforme u zemljama Novog Zelanda, Čilea, Estonije, Slovačke, Amerike i drugih zemalja i koji znaju što treba napraviti. Kako ste ih pridobili? Oni su jednostavno, to su ljudi koji žele pomoći, koji žele vidjeti druge zemlje da napreduju, koji jednostavno imaju jedan altruistički nastup i nemaju apsolutno nikakvog cilja, bilo zarade, bilo nekakvih skrivenih beneficija. Oni jednostavno žele vidjeti mnoge druge zemlje da se izvuku iz krize, da naprave prave poteze, da se zapravo vide što viša ekonomska sloboda u svijetu. I simpatična im je ta kombinacija hrvatska žena i američki suprug indijskog podrijetla. Pa u biti nije u tome stvar. Bitno je da
ima reformatora u svijetu, kao što je Jose Piñera recimo iz Čile, on je bio kreator mirovinske reforme, kao što je Maurice McTighe, jedan izuzetan čovjek koji je proglašen ministarstvom promjena, koji je sjedio na 7 različitih ministarstva reforme vlade Novog Zelanda, kada su kompletno transformirali ekonomiju, bili su u sličnoj poziciji kao mi, 60% javnog duga, više od 100% stranog duga, 6% mi imamo deficit, oni su imali još i veći, nisu rasli godinama i oni su transformirali ekonomiju, smanjili ulogu države, povećali ulogu privatnog sektora, povećali zaposlenost i napravili čudo od Novog Zelanda. A kako ste otkrili tog čovjeka? Gdje ste došli do njega? U Washingtonu, on radi u Mercator Center. I biti, mi smo pozvali, ali znate, to su vam jednostavni ljudi. Mislim, vi se naučili na političare i ministre koji su... To sam se uvjerio. Najteže je komunicirati s onim malim lokalnim šefićima. Oni su najnedostupniji. A najdostupniji su genijalci, Nobelovci i tako dalje. To su sigurni ljudi koji nemaju se čega bojati. Oni su napravili, mislim, bojati u smislu sigurnosti i nastupa. To su ljudi koji su napravili čudo. U biti, hoću vam reći to. Dovedite Maurice McTighe u Zagreb i ekipa ga zgodno pa nije ni zainteresirana vidjeti. Znači, ima nikakvih političkih aspiracija, nego vidjeti reforme. Američki kongresmen kojeg ste doveli u Opatiju u lipnju. To je senator bio, američki senator. To je ipak drugi kalibar. Hoću reći samo građanima taj put. Znači, kad vlada nije htjela svih ovih godina, 7 godina, ti lijevi niti desni nisu pokušali napraviti reforme, odnosno proučiti savjete drugih ljudi i drugih zemalja koji su im dati za ovako, gratis. Znači, pogledajte što se napravili u drugim zemljama. Oni su odlučili sami učiniti. Ako neće oni, mi ćemo napraviti. Evo, znamo što treba. Ima jedan meni uvijek prilično lako dostupan, pa sad neću mu baš komplimentirati da je genijalac, ali je vrlo dobro upućen u problematiku kojom se bavi. Doktor politologije, Anđelko Milardović, naš stari Osječanin, već silno godina u Zagrebu, gdje svi odu koji žele neku karijeru napraviti. Ovdje smo mi, neću reći jedan izraz koji se upotrebljava za ovakve krajeve. Anđelko, čujemo li se? Čujemo se. Dobro večer iz Splita. Dobro večer. Evo, mi bismo možda isto radije bili u Splitu nego u Slavoniji. Ali, dobro, kakva je uopće budućnost novih političkih stranaka, evo, koje se osnivaju pola godine ili nekoliko mjeseci prije izbora sa ovakvom političkom platformom kako ima Hrvatska 21. stoljeća? Najprije pozdravljam gledateljstvo vaše televizije i naravno vašu gošću u studiju. Nažalost, ja sam danas tek bio informiran da ću sudjelovati u programu i u tom smislu se ispričavam, nisam baš kompetentan da bi govorio o sadržaju programa. No, na tragu prethodnog djelovanja vaše sudionice u programu, odnosno u studiju, mogu pretpostaviti da je riječ o jednom modernističkom i reformističkom projektu na tragu neoliberalne filozofije ili filozofije neoliberalizma. Dakle, možda je riječ o programu koji se sastoji od takvih javnih politika koje zagovaraju reforme javnih politika i koje su na tragu ideje i koncepta neoliberalizma. To je što se tiče mojeg hipotetičkog promišljanja o programu u kojega iskreno rečeno ne imam uvid i nisam imao prilike. Dobro, ali može se govoriti o ali što se tiče ovoga drugoga, naravno da ću odgovoriti na pitanje. Prvo, podupirem sve inicijative koje idu u pravcu reformističkom i koje pokušavaju odgovoriti na krizu ekonomskog i političkog i moralnog sustava. Samo je dvojbeno njihovo pojavljivanje u smislu kratkoće vremena. Dakle, možda bi bilo daleko primjerenije da je ova inicijativa ranije objelodanjena i da u tom smislu bude javno predstavljena, dakle da ima svoju organizacijsku formu i organizacijsku strukturu koja bi joj onda omogućila lakše plasiranje na političkom tržištu ideja. Anđelko, dopustite mi samo da pitam moju gošću, u kojim će izbornim jedinicama izići na izbore? Samo u Riječkoj ili još negdje? Ne. Dobar večer, Anđelko. Evo, hvala lijepo na komentaru. Mi imamo plan Dobar večer. Da, mi imamo plan izaći na teritoriju čitave Hrvatske.
Mi smo poznati u određenim krugovima više, u nekim manje. Međutim, kroz medijske istupe u sljedećih 3 mjeseca nadamo se da ćemo doći do svih dijelova Hrvatske, a osim toga i posjetama, fizičkim posjetama svim dijelovima. Postoji jedan rekli bi, povijest postojanja od 2004. godine gdje se može vidjeti na internetu i općenito u medijima veliki broj i članaka i videozapisa i drugih materijala u hrvatskim i stranim medijima gdje se može vidjeti konzistentnost poruke. Znači, poruka se nije promijenila, ona je ostala ista. Mi smo uvidjeli da niti jedna politička stranka do sada nije htjela napraviti stvari koje bi dovele do višeg ekonomskog rasta i povećanja zaposlenosti u Hrvatskoj, i mi smo se prihvatili zapravo da implementacije. Znači, do sada smo govorili o idejama, odnosno o rješenjima, a sada sa razgovora idemo na djelo. Tako je. Nije po mojem sudu nije sporno. Ja sam sa vašim temeljnim idejama upoznat i poglavito sa ekonomskom filozofijom. Koja ekonomska filozofija neoliberalizma u svojem čistom obliku nije kompatibilna sa idejama evropskog neoliberalizma, odnosno evropske inačice američkog ili čikaškog modela. Mislim prije svega na modele socijalno-tržišnog gospodarstva. Dakle, u kontekstu čiste ideje neoliberalizma vaš rad poznajem. Jedina čisto onako prijateljska primjedba je da je možda šteta što u ovom organizacijskom smislu niste krenuli znatno ranije, tako da bi onda lakše u tom organizacijskom smislu mogli plasirati ideje i da bi javnost koja je dobrano razočarana krizom stranačkog sustava i poglavito neučinkovitošću ovih dviju dominantnih stranaka bila konačno upoznata da postoje skupine koje razmišljaju na možda jedan radikalan način,